Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskoga glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj Hrvatskoga glasnika, saznat ćete u nekoliko narednih minuta. Oni koji bi hrvatski jezik učinili zajedničkim jezikom u mjesecu kada smo slavili i 50. obljetnicu deklaracije o nazivu i položaju hrvatskoga književnog jezika, na konferenciji za tisak u Sarajevu obznanili su deklaraciju o zajedničkom jeziku, koja se tiče i hrvatskog naroda, hrvatske države i politike te hrvatskog jezikoslovlja. Doista iritantna rabota u osvit lokalnih izbora u Republici Hrvatskoj i ozračju obljetničke proslave jednog od najvažnijih događanja hrvatske jezične političke povijesti, deklaracije o nazivu i položaju hrvatskoga književnog jezika. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Svi mi imamo svoje krugove. Prvi čine članovi naše obitelji, potom su prijatelji i osobe s posla. U idealnom životu prvi je krug najvažniji, najprisniji, ostale krugove po mogućnosti sami biramo. Prvi krug u ovom slučaju nije u priči. Čovjek kako stari sve manje ljudi pušta u svoju intimnu sferu, valjda s vremenom postane mudrijim, pamti još ožiljke stare od nevjere, gorkoga, razočarenja, neistinitosti, bahatosti, izdaje. Ali postoji u njemu i želja za pripadanjem nekomu ili jednomu krugu ljudi. Više u komentaru tjedna naslova Krugovi i krugovaši iz pera Kristine Goher. U HDS-u u Pečuškom uredu potpisana je povelja o prijateljstvu i suradnji Hrvatske državne samouprave, Saveza hrvatskih društava u Sloveniji i Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. Hrvatska državna samouprava priredila je svečanu dodjelu nagradnog likovnog natječaja koja je održana u Pečuhu u Hrvatskoj školi Miroslava Krleže. Hrvatska samouprava grada Kalače pozvala je članove svoje hrvatske zajednice na subotičku šetnju. Tradicionalna školska priredba Hrvatskog vrtića, osnovne škole, gimnazije i učeničkog doma Miroslava Krleže ovogodišnji dani hrvatskog jezika obilovali su bogatim programima. U Mohačkom muzeju Dorotja Konežoj otvorena je privremena izložba pod naslovom Izradba Duda, posvećena izvornom sviraču Duda, majstoru narodne umjetnosti i graditelju Duda, Pavi Godanju iz Podravskoga Novog Sela. Prisjećani duboko poštuju svoje velikane, tako su se spomenuli Jožefa Ficka i prezentirali fotoalbum Lajoša Brigovića. Bili smo na školskom natjecanju ukazivanju stihova na hrvatskom jeziku u Tukuskoj školi, a pišemo i o nastavi hrvatskog jezika u Gornjočetarskoj školi. Sadovenicom nazivaju Martinčani jednu od svojih triju proštenja, a udruga žena Zlatne ruke razmatra mogućnost suradnje s Hrvatskom pomorskom zajednicom. Petrovska odgojiteljica Ana Milišić-Horvat odlikovana je županijskom nagradom za manjine. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na medijskim platformama i društvenim profilima medijskog centra Croatica.